Dobar dan, drage učenice i učenici. Danas ćemo nastaviti izlaganje govoreći o raspadu Socijalističke federativne republike Jugoslavije i početku Domovinskog rata. Detaljnije ćemo se baviti uzrocima, tijekom, obilježjima i posljedicama Domovinskog rata do kraja 1991. godine. Prisjetimo se ljeta 1991. godine. To razdoblje je bilo obilježeno gotovo svakodnevnim napadima pobunjenog srpskog stanovništva na pripadnike Zbora narodne garde i jedinice MUP-a Republike Hrvatske. U drugoj polovici 1991. godine dogodio se niz zločina nad civilima i braniteljima, od Dalja, Erduta, Aljmaša, preko Lovasa do Škabrnje i Banovine. Kakva je bila uloga Jugoslavenske narodne armije u tim događajima? Jugoslavenska narodna armija se uključila u te događaje najprije zato da bi razdvojila sukobljene strane. Međutim, razvoj događaja je pokazao da je Jugoslavenska narodna armija štitila pobunjeno stanovništvo, spriječila hrvatske organe vlasti da provode hrvatske zakone, a na kraju se i uključila u te sukobe na strani pobunjenog stanovništva. U isto to vrijeme Hrvatski sabor poziva međunarodnu zajednicu da pošalje svoje predstavnike u Hrvatsku i da se oni uvjere u stanje ljudskih i građanskih prava ne samo Srba nego i drugih nacionalnih manjina. No, to nije spriječilo daljnji razvoj rata i od 8. mjeseca Vukovar je bio pod opsadom, od 10. mjeseca Dubrovnik, a do kraja 1991. godine 1/3 teritorija je bila okupirana. Prisjetimo se još jednom žrtava rata te druge polovice 1991. godine. Ovdje možete vidjeti sliku spomenika prvom poginulom hrvatskom branitelju u Domovinskom ratu, Josipu Joviću. Ovo je fotografija s komemoracije u Lovasu. Naime, u Lovasu potkraj 1991. godine nastradali su mještani jer su bili zlostavljani, ubijani i na kraju natjerani u minsko polje. Ovaj posljednji spomenik je spomenik ubijenima u Škabrnji, više od 80 osoba, isto u ovom razdoblju druge polovice 1991. godine. Veliki zločini su se dogodili i na Banovini, u Glini, kod Petrinje, kod Kostajnice, a jedna od velikih masovnih grobnica je bila u Bačinu. Što se događa s civilnim stanovništvom za vrijeme ovih ratnih događaja? Ovdje možete vidjeti znak za zračnu opasnost koji je oglašen na televiziji za vrijeme trajanja televizijskog programa. To je značilo da stanovništvo treba otići u skloništa ili u podrume svojih stambenih zgrada ili kuća i čekati da se oglasi prestanak zračne opasnosti. Osim ovih gradova koji su ovdje nabrojani i gradova o kojima ćemo mi detaljnije govoriti, treba reći da je veliki broj gradova u Hrvatskoj bio ili pod zračnom opasnosti, pa čak i nekoliko mjeseci, ili na udaru granata. Prognano stanovništvo sa okupiranih teritorija, napadnutih teritorija, dolazilo je u gradove koji nisu bili na samoj bojnoj crti i tu su nalazili utočište u prognaničkim naseljima, studentskim domovima, đačkim domovima ili hotelima. I tu su ostajali po nekoliko godina. Do kraja 1991. godine u Hrvatskoj je bilo oko 325.000 prognanika prema nekim podacima, a isto toliko ih je bilo u inozemstvu, u Mađarskoj i Austriji, na primjer. Što se u ovom razdoblju događalo s hrvatskom vojskom? Kako je nastajala hrvatska vojska? U svibnju 1990. godine Hrvatska je ostala bez oružja teritorijalne obrane. To oružje teritorijalne obrane, 80.000 do 200.000 cijevi prema procjenama, završilo u skladištima Jugoslavenske narodne armije. I time je Hrvatska bila razoružana. Tijekom ljeta 1990. godine pojavila se potreba za povećanim brojem policajaca. Zašto policajaca, a ne vojske? Zato jer je Hrvatska morala djelovati u okviru tadašnjih zakona.
I u 8. mjesecu 1990. godine započeo je tečaj prvi hrvatski redarstvenik kojim su popunjene postrojbe, policijske postrojbe, specijalne postrojbe MUP-a. 28.5.1991. godine održana je smotra Zbora narodne garde u Kranjčevićevoj ulici u Zagrebu. To je bila jezgra hrvatske vojske. Od rujna 1991. godine Jugoslavenska narodna armija napušta vojarne po hrvatskim gradovima. Dio oružja je ostao hrvatskoj vojsci. Dio oružja za hrvatsku vojsku nabavljen je uz pomoć hrvatskog iseljeništva, a dio oružja i municije proizvelo je hrvatsko gospodarstvo koje se preorijentiralo na ratnu proizvodnju. Krajem 9. mjeseca 1991. godine Vijeće sigurnosti Ujedinjenih naroda stavilo je embargo na prodaju oružja Jugoslaviji. Jugoslavenska narodna armija u Hrvatskoj bila je smještena po mnogim gradovima. Raspitajte se gdje su bile vojarne Jugoslavenske narodne armije u vašem gradu. Sredinom 80. godina došlo je do preustroja oružanih snaga Socijalističke federativne republike Jugoslavije. Naime, do tada su se granice odgovornosti podudarale s republičkim. Međutim, nakon preustroja, pogledajte ovaj zemljovid, što se dogodilo? Jedan dio hrvatskog teritorija je bio u 5. vojnoj oblasti, čije središte imalo komandu u Zagrebu. Veći dio hrvatskog teritorija, a linija razdvajanja bila Virovitica, Karlovac, Karlobag, bio je u 1. vojnoj oblasti sa središtem u Beogradu. Jedan dio hrvatskog teritorija bio je u okviru vojno-pomorske oblasti sa središtem u Splitu. Budući da se ovakav preustroj Jugoslavenske narodne armije dogodio prije neposrednog raspada Jugoslavije, što biste zaključili o političkim planovima Jugoslavenske narodne armije? Od rujna do kraja 1991. godine vojarne iz hrvatskih gradova su evakuirane. U Jugoslavenskoj narodnoj armiji je bilo i Hrvata, mladića na odsluženju vojnog roka, ali i časnika. Nastao je pokret majki koji se zvao Bedem ljubavi, koje su tražile od Jugoslavenske narodne armije da puste hrvatske mladiće sa odsluženja vojnog roka da se vrate u Hrvatsku. I ovdje možete vidjeti dio izgovora Vlade Gotovca koji je on održao pred komandom 5. vojne oblasti u Zagrebu, jedan od upečatljivih govora iz vremena Domovinskog rata. Na kraju se oko 2000 mladića vratilo iz vojske, zahvaljujući posredovanju gospođe Doris Pak i Europskog parlamenta, mnogi mladići su morali bježati iz vojske. Hrvati časnici koji su bili u Jugoslavenskoj narodnoj armiji su tijekom ovog vremena ili već bili u hrvatskoj vojsci ili su to uskoro učinili. Jedan od najpoznatijih časnika je bio pilot Rudolf Perešin, koji je u 10. mjesecu 1991. godine prebjegao s MIG-om 21 u Klagenfurt i priključio se hrvatskoj vojsci. Poginuo je u akciji 1995. godine. 1991. godina završava padom Vukovara. Vukovar je u mnogome simbol Domovinskog rata. Po čemu? Po malobrojnim braniteljima, kojih je bilo do 2000. Po nadmoći agresora. Tko je bio agresor? Pobunjeno srpsko stanovništvo, jedinice Jugoslavenske narodne armije, paravojne postrojbe iz Srbije. U istočnoj Slavoniji JNA je u ovo vrijeme imala više od 37.000 vojnika. Vukovar je isto tako simbol po stradanju civila. Tijekom bitke, neposredno nakon bitke, postupci prema ranjenicima, ratnim zarobljenicima, civilima bili su ratni zločin. Prema podacima iz literature koju citiramo, smatra se da je poginulo 1739 osoba, od toga 56 djece. 2500 je bilo ranjenih, 22000 prognanih, 4000 odvedenih u Srbiju, od toga gotovo 3000 zlostavljano u logorima. Nakon pada Vukovara na poljoprivrednom dobru Ovčara, 200 ranjenika i bolničkog osoblja, od njih 266,
pogubljeni su. Ekshumirani su tek 1996. godine. Zapovjednici obrane Vukovara su bili Mile Dedaković Jastreb, Branko Borković, a jedan od istaknutih zapovjednika u Borovom naselju, koji je poginuo u 10. mjesecu 1991. godine, bio je Blagoje Zadro. On je zapovjedao jedinicom koja je na Trpinjskoj cesti uništila desetke tenkova Jugoslavenske narodne armije. Krajem 1991. godine najteže dane u svojoj povijesti proživljavao je i Dubrovnik. Dubrovnik je napadnut početkom listopada. Najžešći napadi su bili sredinom studenog, a najteži dan 6.12. Tada je na Dubrovnik palo više od 1000 granata. Smatra se da je u tim sukobima poginulo više od 400 branitelja iz Dubrovnika, ali i iz cijele Hrvatske. Krajem 1991. godine bilo je 33.000 prognanika s područja Dubrovnika. Više od 50% objekata je oštećeno, a znamo da su u Dubrovniku mnoge građevine od neprocjenjive kulturno-povijesne važnosti. Kada će tek biti razbijen obruč oko Dubrovnika? Nakon godinu dana, u 10. mjesecu 1992. Ovdje su izdvojeni Vukovar i Dubrovnik, međutim teška stradanja dogodila su se u Osijeku, Vinkovcima, Slavonskom Brodu, Sisku, Karlovcu, Zadru, Šibeniku i mnogim drugim gradovima. Do kraja 1991. godine jedna trećina hrvatskog teritorija bila okupirana. Situacija u Hrvatskoj bila vrlo teška. Međutim, do kraja 1991. godine jedan dio zapadne Slavonije oslobođen. Hrvatsku su u prvoj polovici 1991. godine priznale Litva, Ukrajina, Letonija, Slovenija. Potkraj te godine Island je priznao Hrvatsku. 1992. godina biti će obilježena međunarodnim priznanjem Hrvatske i dolaskom međunarodnih snaga Ujedinjenih naroda na teritoriji Hrvatske, o čemu ćemo govoriti u nastavku. Vaš zadatak nakon današnjeg izlaganja je da istražite i opišete što se u razdoblju o kojem smo govorili događalo u vašem gradu. Možete pregledati internet i potražiti podatke ili razgovarati sa svojim ukućanima i pitati ih čega se sjećaju. Hvala vam na pažnji. Ovdje slijedi popis korištene literature i slikovnog materijala. I još jednom se posebno zahvaljujem Hrvatskom memorijalno-dokumentacijskom centru Domovinskog rata, koji nam je ljubazno ustupio niz materijala koji su bili potrebni za izradu ovog predavanja. Hvala na pažnji, doviđenja